Okay. Dakle, danas smo predstavili našu viziju dobrog života za sve u Hrvatskoj. Predstavili smo viziju koja će stvoriti jednu Hrvatsku, a ne dvije Hrvatske kako neki poručuju. I postavili smo viziju zemlje u kojoj se dolazi da bi se u njoj dobro živjelo, a ne iz koje se odlazi. Također poručili smo da nakon određenih uspjeha koji se mogu svesti samo na vanjsko-političke uspjehe u zadnjih 30 godina i na činjenicu da imamo državu i da smo ju uspjeli obnoviti nakon rata, da je sada napokon vrijeme za ljude. Vrijeme je da i ekonomija, i društvo, i politika u centar stavi ljude koji žive od svog rada. U tome smo i definirali neka četiri osnovna prioriteta. Ti prioriteti svode se na ekonomiju po mjeri čovjeka i planeta, na dobar život za sve, dakle na društvo koje gradimo na način da socijalne usluge ne pripadaju samo rijetkima, nego da je država ta koja se brine za sve naše građane od rođenja pa do duboke starosti. Također, naglasili smo koliko je važno da u tom procesu stvaramo jak javni sektor i jačamo javne institucije i vraćamo povjerenje u te institucije, te rekli smo da se naša politika i unutarnja i vanjska temelji na ideji sigurnosti, i to ljudske sigurnosti, kao i na ideji solidarnosti. To su dakle neke četiri okosnice naših prioriteta, i programski i u ljudskom smislu i u financijskom i u jačanju organizacije na terenu. To mi radimo već neko vrijeme, od 6. mjeseca prošle godine. Što se tiče naravi kampanje, naš cilj je da ta kampanja bude sadržajna, da bude pozitivna. Mi smo danas naglasili da mi nasuprot rastućim politikama straha ili politici statusa quo, mi nosimo politiku nade. Tako da nama prljave kampanje su potpuno irelevantne, mi u njima nećemo sudjelovati jer želimo vraćati nadu, želimo vraćati povjerenje građana u politiku i želimo vraćati ideju da je dobra budućnost još uvijek moguća. Imamo kontinuirano, odnosno sve stranke ih imaju kontinuirano i mi se time ne opterećujemo zato što voditi politiku od mjeseca do mjeseca, od rejtinga do rejtinga, bilo bi krajnje neodgovorno prema građanima. Mi donosimo ona rješenja i u Zagrebu i u Pazinu i u cijeloj Hrvatskoj koja su nužna i koja moramo provesti, koja su ponekad i teška, koja ponekad izazivaju otpore interesnih grupa, ali koja su nužna da bi osigurali dobar život za sve. I u tom smislu ja apsolutno vjerujem i sigurna sam da će to i birači na izborima honorirati.